Ono što je vrlo važno, je li imaš osjećaj na neki način da građani grada Zagreba podržavaju ovu ideju da su strpljivi, da će čekati, zna se kakav je naš mentalitet. Oni bi mogu te strpiti jednu godinu, ali drugu daj već nekakav rezultat. Jesu li na neki način navijači i ovi koji su došli 1500 ili 1700 jučer u dom Dražena Petrovića svjesni da ipak će trebati jedno vrijeme za sazrijevanje? Cibona nije klub koja može živjeti u prosječnosti, to je svima jasno. Međutim, ja vjerujem da i bez obzira što su ti igrači mladi, jako su talentirani, ako mi do godine pogodimo sa 2-3 pojačanja koja će biti kvalitetna, mislim da ćemo opet biti u vrhu. Jednostavno vjerujem u te mlade igrače, način na koji su se do sad razvijali, znači već u ovih 6 mjeseci, znači imamo tu jednog Dominika i Mavru i Žižića koji su bili planirani praktično da se ove godine dobe, znači nekih 10-15 minuta, tako da se na njih može računati u nekoj ozbiljnoj rotaciji do godine. Oni su praktično danas nosioci naše ekipe. Prema tome, preskočili su par stepenica, dobro reagiraju. Isto tako imamo i druge klince koji ulaze već sad sa ozbiljnom minutažom. Tako da se nadam da ćemo do godine imati jednu spremnu ekipu sa 2-3 kvalitetna pojačanja koja će moći opet boriti se za vrh. Možda ne za top 3-4 pozicije, međutim definitivno biti u vrhu ABA lige. E sad kad si spomenuo ABA ligu, pred krajem razgovora morate pitati kakva je budućnost ABA lige s obzirom na posljednja trvljenja, to kažemo, FIBE i ULEB-a na toj. FIBA je dobila ponovno krila, hoće se vjerojatno malo i revanširati za nekakve poraze iz 90-ih. Što ti se čini, kako bi se to moglo razviti? Pa teško je. Znamo da je HKS išao na razgovor u Srbiju razgovarati sa Srpskim nacionalnim savezom. Što imaš kakvih informacija? Pa iskreno nemam, međutim mislim da je možda će se morat napraviti neki drugi, znači, termini igranja te ABA lige, međutim mislim da je ona neophodna za cijelu ovu našu regiju. Jel? Mislim da po meni ne bi bilo loše možda se prvi dio odigra hrvatsko prvenstvo, pa tek onda starta ABA liga sa najboljim klubovima iz svih regija. Uh-huh. Mislim da mi je to nekako logičnije. Da se podrži malo i Sinj, i Rijeka, normalno, i tako normalno. Dalje. Isto i druge regije imaju isto takvih problema koji mi, jel, sa opadanjem popularnosti košarke. Prema tome mislim da će razgovor ići u tom smjeru, a sad vidjet ćemo da li će se šta promijeniti konkretno već kroz koju godinu ili će u ovom formatu ostati neko duže vrijeme. Perasović, izbornik, da ili ne? Što je, kakvu informaciju imaš? Pišu u novinama da su se sastali Radić i Perasović, ali to je sve na bazi špekulacije i možda i novinarskog forsiranja. Pa koliko imam informacije, mislim da bi to trebalo tako i biti. Znači, novi izbornik, lijepa prilika, prvenstvo je kod nas. Ovaj prvi dio, prema tome mislim da možemo stvarno puno. Možemo stvarno puno. Dobra ekipa, kvalitetni igrači, uh-huh, uz podršku publike. Nadam se da ćemo biti pravi i prezentirati dobru košarku u Zagrebu, da će arena biti puna i na kraju krajeva da ćemo napraviti rezultat i kvalificirati se za olimpijske igre. Ono što je isto tako važno, samo jedna rečenica, je li Jasmir Repeša svojim odlaskom na ovaj način bio malo i razočaran s nečim? Pa teško mi je komentirati u njegovo ime, međutim, rekao sam već ranije 100 puta, po meni je to definitivno čovjek i trener koji je puno toga dao hrvatskoj reprezentaciji, praktično 2-3 puta je dizo iz ničeg, jel, kretao od početka. Ja sam rekao, ukoliko on osjeti da treba, da je moment za otići, treba mu dati šansu da kaže, znači, ne želim ili želim. Jasno. Normalno. Prema Jasno. Tome, da ne znam kako je točno odvijala se cijela priča. Međutim, kažem, mislim da je puno zadužio hrvatsku košarku. Za kraj, čeka nas utakmice bez imperativa, sigurno kup Kreše Ćosića, Cedevita izraziti favorit u tom natjecanju. Nakon toga finalizacija ABA lige i onda posveti se prvenstvu Hrvatske. Može li Cibona, viš puno puta radimo Cedevitu i počeo sam CCCC, a prije bilo prije CCCC, može li Cibona doći do te treće pozicije za ABA ligu sljedeće godine? Biće teško. Biće teško, međutim, ko bivši košarkaš, sportaš, to normalno da uvijek gledam s puno optimizma, vjerujem u svoju momčad, na kraju kraja vjerujem u neki naš rad koji svakodnevno radimo. Neće biti lagano, međutim, trudit ćemo se da ostvarimo taj cilj koji je imperativ, da bi sudjelovali do godine u ABA ligi. Evo ga. To je bilo to. Slaven Rimac, trener košarkaša, Cibone, bio je naš gost. Slavene,
Puno živaca, strpljenja, snage. Ti želimo tebi i Jurici Golemcu prije svega. Uprava, nadamo se da će se konsolidirati i ekipirati konačno i po tornjem, a onda dobijemo onu cibonu koju svi skupa želimo. Ne trebamo biti prednaglašenih imperativa Eurolige i tako dalje, ali da budemo jedan stabilan europski čimbenik, ono što cibona je definitivno svojom poviješću. Ali